ni kriv ni dužan, SDP je na svim naslovnicama i udarnim vijestima ne svojom zaslugom, nego zbog šamarčine Možemo koja mu zvoni u ušima. Igrajući samo na jednu kartu, Peđa Grbin rasturio je cijelu organizaciju i otjerao ljude iz SDP-a i ugasio je svoju najpotentniju organizaciju, onu zagrebačku. Možemo je napravio ono što se znalo od početka, samo Grbin to nije vidio. Odlučio je da ne ide u predizbornu koaliciju s SDP-om. Jeli Možemo zaigrao na pravu kartu, tek nam je vidjeti. Ono što već sada znamo, to je da je tim potezom HDZ-u izlučio Hrvatsku, očekujući od Plenkija dobru suradnju vlade sa Zagrebom. Možemo je zapravo pružio veliku šansu SDP-u da se konačno riješi svog nedoraslog Peđe, da raskine koaliciju s Možemo u Zagrebu i da konačno krene socijaldemokratskim putom sa kojega se izgubio još u vrijeme dok je Milanović bio predsjednik vlade i od toga vremena nikako da se SDP vrati socijaldemokraciji. A hoće li to SDP učiniti i raskinuti zagrebačku koaliciju s Možemo? Sumnjam. Prije će biti da ćemo narednih dana čitati o novom uhljebljivanju SDP-ovaca u holdingove i gradske strukture. Povećat će se broj od onih 15-ak SDP-ovaca na vodećim pozicijama na poslovima iz gradskog, odnosno holdingovog proračuna. U jednom od narednih videa pedantno ću nabrojiti sve koji su ti SDP-ovi ljudi na plaći grada Zagreba i koji je njihov poslovni rezultat u Tomaševićevoj vlasti. Novih pozicija za SDP-ove kadrove bit će, jer Tomaševiću ne odgovara razlaz u Zagrebu, a i sam je više nego deficitaran kadrovima. A sjajno bi za politički život u Zagrebu bilo da SDP prijeđe u opoziciju, gdje bi mu zapravo da je zdrave pameti i bilo mjesto. Što bi to donijelo? Prije svega vrlo živu, dinamičnu i meritornu diskusiju i odgovorno donošenje odluka u Gradskoj skupštini grada Zagreba. Sada se odluke donose više manje bez diskusije pozicije, pogotovo bez diskusije SDP-ovaca. Natpolovična većina u Gradskoj skupštini je 25 glasova, a Možemo i SDP zajedno imaju 26 glasova. Taman da se uljuljaju u nezainteresiranosti i nesudjelovanjem, osim kad treba dignuti ručice za gradonačelnikove prijedloge. U tome su skupštinski SDP-ovci pokazali potpunu servilnost, a Klisović, SDP-ovac i potpredsjednik skupštine, vodi sjednice toliko očito podilazeći Tomaševiću da je to neukusno. Nikada u povijesti tako diletantskog i naopakog vođenja skupštine kao što je to pod Klisovićevim vodstvom. Evo kako stoje stvari u Gradskoj skupštini. Možemo ima 22 zastupnika i zastupnice, SDP 4 i to je ukupno 26 zastupnika pozicije. Dakle, mogu kako žele. Kad bi SDP išao u opoziciju, bilo bi 25 članova opozicije u Gradskoj skupštini i bili bi većina. HDZ, HSLS ima 6 zastupnika, SDP 4, Domovinski pokret i Zeleni 4, BM 365 3, Most 3 i 5 nezavisnih zastupnika plus manjinac. Možemo bi se trebao itekako namučiti u lobiranju i kompromisnom pristupu na prijedlozima opozicije, a to bi značilo boljitak za grad Zagreb. Recimo, na primjeru donošenja proračuna, najvažnije skupštinske točke. Proračun ne bi mogao proći ako Možemo ne dobije 3 oporbena glasa, a mogu bi ih dobiti jedino tako da prihvati neki od opozicijskih amandmana na proračun, recimo onih SDP-ovih ili neovisnih ili bilo kojega od sada oporbenih klubova HDZ, HSLS, kluba DP i Zeleni, kluba Stranke rada i solidarnosti ili kluba Mosta. To je kompliciranija situacija za Možemo, ali nikako nerješiva. U rukama je SDP-ovaca da konačno
od inferiorne stranke stvore uvjete da postanu faktor na zagrebačkoj političkoj sceni. A hoće li se to dogoditi? Teško, s Grbinom na čelu i s Klisovićem koji se užasava situacije da izgubi najveću plaću iz zagrebačkog proračuna, najveći ured u Zagrebu, tajnicu, vozača, putovanja u inozemstvo i sve u svemu lagodan, protokolaran rad u sjeni Možemo. Klisović je jedini profesionalni predsjednik skupštine među svim županijama i gradovima u Hrvatskoj. I to za jednu jedinu sjednicu gradske skupštine mjesečno, odnosno 11 sjednica godišnje, jer u kolovozu sjednice gradske skupštine nema. Cjelokupni ostali Klisovićev posao je sudjelovanje u protokolarnim aktivnostima. Sve to ima Klisović i ne zna kako bi se odužio Tomaševiću drugačije nego da navijački vodi sjednice Zagrebačke skupštine. Ali i to radi toliko prenaglačeno, predano i primitivno da je sasvim jasno, kad bi se Klisovića pitalo, ne bi on izdašnu sinekuru i med i mlijeko u koje je upao mijenjao ni za što. Ne bi Klisko tamo gdje je sklisko.